Dragi gledatelji, dobra večer i dobrodošli u Indeks. Proteklog je tjedna na Pulskom sveučilištu održana promocija diplomanata Tehničkog fakulteta. Svečano su popratile i naše kamere. Pogledajmo kako je bilo. Na Tehničkom je fakultetu proteklog tjedna promovirano 73 diplomanata prije diplomskog i diplomskog studija strojarstva i računarstva. Kakav je osjećaj imati diplomu u rukama? Pa, ne znam, neko više mi znači sve to što sam postigao nego ovako jedan papir. Iskreno, ali lijepo je ovako jedan korak napraviti za napred. Jako lijepo je primiti diplomicu napokon. Pa evo, lijepo je jedan, kako bi se reklo, mašna za kraj. Onako se zaokružila ta priča, tako da evo, lijepo. Jako lijepo, napokon je i to došlo. Jako lijepo osjećaj. Današnji dan predstavlja simboličku kulminaciju svih vaših napora i stotine sati koje ste proveli učeći i radeći na projektima, bilo individualno, bilo timski, pripremajući se za ispite na kojima ste dokazali da znate i da možete, kazao je dekan Marko Kršulja. Ova promocija je višestruko važan događaj koji predstavlja smisao postojanja, rada i uspjeha kako za studente, tako i za nastavnike. Studenti računarstva su stekli znanja u područjima baze podataka, web dizajna, projektiranja informacijskih sustava, programiranja i računalnih sustava i mreža. Dok su studenti strojarstva stekli znanja u tehničkim i mehaničkim svojstvima materijala koja su potrebna kako bi se projektiralo tehnološki inovativni proizvodi i procesi koji će omogućiti njihovu proizvodnju. Taj nivo znanja treba biti snažna pretpostavka uspjeha i sigurnosti u vremenima koja su pred vama. Bez obzira u kojim ćete ih organizacijama primjenjivati, taj nivo znanja je jedna od pretpostavki i kako ćemo mi svi zajedno živjeti bolje u budućim vremenima. U ovom svečanom trenutku ne zaboravite da osnova vašeg rada treba biti etički kodeks struke, odnos prema ljudima, odnos prema prirodi, prema svojoj domovini. Želim vam da ključni ustupci u vašem životu ne budu zbog novca. Proces obrazovanja započeli ste u djetinjstvu, te vas ovim putem molim da ne zaboravite ni školu ni njeni nastavnike koji su pružili najviše stručnih, moralnih i općeljudskih znanja koje ste posjedovali. Znanje i primjena znanja su u sve potencijalne sumnje kojima svjedočimo temeljna razlika između bogatih i siromašnih, razvijenih i nerazvijenih. U tom segmentu vaš čin obrazovanja nije okončan, već vas svojim putem sveučilište Jurja Dobrila u Puli, Tehnički fakultet, poziva da se učlanite u alumni klub, da nastavite školovanje na diplomskim studijima ili da nastavite obrazovanje na poslijediplomskim doktorskim studijima. Također vas pozivam da vašim djelovanjem omogućite budućim studentima stručnu praksu i pomoć u izradi završnih i diplomskih radova kao neposredni voditelji struke, suradnju u zajedničkim aktivnostima i projektima koje izvodi sveučilište Jurja Dobrila u Puli. Jer promicanje vrijednosti sveučilišta Jurja Dobrila u Puli i njihovih sastavnica, a same sastavnice Tehničkog fakulteta, u jednakoj mjeri, ako ne i u većoj, stvarate pretpostavke vlastite promjene. Vjerujem da ste danas na najrazličitije tehnološke načine povezani s velikim brojem ljudi. Koliko god to prozaično zvučalo, nemojte zaboraviti one koji su proteklih godina s vama dijelili mnoga vjerovanja, htjenja, strahove i sreće i koji danas stoje tu pokraj vas ili su još možda na nekom predavanju ili vježbama u Zagrebačkoj 30. Njegujte kontakte koje ste ostvarili s kolegama za vrijeme studija, jer iskustva su pokazala da su to dodatne vrijednosti uspjeha i temelj za razvoj i konkurentnost u poslovnom svijetu, posebno u segmentu povjerenja. Naime, problemi s kojima ćete se susretati ili se već s njima susrećete podrazumijevaju poznavanje velikog broja ljudi, sposobnost usklađivanog djelovanja s njima, što predstavlja osnovu kako za vaš, tako i za njihov uspjeh, ali i organizacija u kojima djelujete te samog društva u cjelini. Cijenjene kolegice i kolege promoventi,
bez obzira što su svi reflektori danas usmjereni prema vama, dozvolite da nekoliko rečenica kažem i o ustanovi na kojoj ste polučili ovaj nesumnjivo veliki važan uspjeh i okruženju u kojem djeluje Sveučilište Jure Dobrile u Puli i Tehnički fakultet u Puli. Tehnički fakultet u Puli doprinosi Sveučilištu Jure Dobrile u Puli razvojem i znanstvenim projektima u području tehničkih znanosti. Svojim postojanjem omogućuje da se povežu znanstvenici koji djeluju u Istarskoj županiji, a imaju doktorate iz područja tehničkih znanosti i na taj način prenose svoja znanja studentima. Sam preduvjet osnivanja sveučilišnog studija je da djelatnici imaju dakle, doktorat znanosti iz određenog područja. U narednoj akademskoj godini očekuje nas selidba u prostore Mornaričke bolnice, gdje će se tehnički fakultet nastaviti razvijati u budućnosti. Osim prostora za nastavu, očekuje nas i laboratorij, čije je opremanje osigurano od strane Europske unije i IRI projekata, a koje će dati dodatnu težinu tehnološkog razvoja sveučilišta, a time i lokalnog gospodarskog bazena u Istarskoj županiji. Dodatno ove godine djelatnici sveučilišta i studenti publicirali su nekoliko znanstvenih radova, gdje bih spomenuo ovdje prisutnog Matija Bauera, Zvezdanu Veljen, Matiju Urcena, ali ipak spomenuo bih da je kruna svakako projekt izvanrednog profesora Svena Maričića, koji je ove godine, dakle drugu godinu za redom, u radu sa studentima ostvario zlatnu medalju inovacijom Zlatna kora vaze s pričom, gdje je u njemačkom gradu Nürnbergu u konkurenciji od 500 inovacija za 5 zemlja svijeta osvojio zlatnu medalju. Na svim listama nepoželjnih zanimanja ili onih s kojim je najlakše naći posao danas nalaze se i ona iz IT sektora kojemu studij računarstva pripada. Ulaskom Hrvatske u Europsku uniju otvorile su se granice zaposlenja u Europskoj uniji, a to direktno znači da će ju snažno potegnuti za IT stručnjacima iz Hrvatske jer joj nedostaju. Te ne vidim brigu o budućem zaposlenju studenata računarstva. Što se tiče strojarstva, strojarstvo predstavlja tehničke znanosti koje su nužno potrebne hrvatskom i svjetskom gospodarstvu te predstavljaju deficitarnu struku. Teško se studenti odluče za strojarstvo, a osnovni razlog je bojazan oko teškoće u snalaženju sa matematikom i fizikom. U tom segmentu moram ponoviti da se strojarstvo zasniva na rješavanju realnih problema, te da su matematika i fizika usmjereni na rješavanje istih, te da se u tom pogledu toga ne treba bojati. Tehnički fakultet u Puli i Centar za karijeru Sveučilišta Jure Dobrile u Puli potpisali su preko 20 ugovora o suradnji sa tvrtkama iz gospodarstva kako bi zajednički djelovali u akcijama i projektima od zajedničkog interesa i veliki dio njih se već ostvaruje. Tehnički fakultet ima povelju Erasmusa za visoko obrazovanje, te naši studenti slobodno mogu posjetiti ostala sveučilišta diljem Europe. U ovoj godini na Tehničkom fakultetu Puli boravili su studenti iz Francuske, Italije, Slovačke, a očekujemo studente i iz Poljske. To je moguće zato jer imamo i studijske programe koji su pripremljeni na engleskom jeziku za potrebe Erasmus studenata. Jednako tako naši studenti imaju mogućnost putovati u zemlje Europske unije, a i šire. Tehnički fakultet je mnogo toga više, ali danas nije obljetnica i nema potrebe duljiti o nama. Tako da na kraju govora, kolegice i kolege promoventi, želimo zdravlje i sreću vašim obiteljima i vama uspješni nastavak studiranja ili poslovne karijere. U ime studenata koji očekuju promociju, prisežem da ćemo svoje znanje proširivati i dopunjavati znanjima i iskustvom drugih, te ga nesebično koristiti za dobrobit ustanova u kojima ćemo raditi. Da ćemo suradnicima i posebno mlađim naraštajima pomagati u njihovom osobnom i stručnom razvoju, da ćemo stečena znanja koristiti na opće dobro i boljitak naše domovine Republike Hrvatske. Dakle, prisežete. Poštovani, dakle. Poštovani promoventi, utvrđujem da ste nakon polaganja svih ispita, obrane završnog ili diplomskog rada, te polaganja svečane prisege ispunili sve uvjete za promociju
pa vas promoviram u sveučilišne prvostupnike, prvostupnice računarstva, stručne prvostupnike, stručne prvostupnice proizvodnog strojarstva, sveučilišne magistre strojarstva, priznavajući vam sva prava koja vam po zakonu pripadaju. Kako to da si se odlučila za računarstvo baš? Pa ne znam, evo, to me zanimalo zapravo cijeli život i na kraju srednje trebalo se odlučiti, gimnazija, moraš nešto upisati i eto, računarstvo je bilo tu na vrhu. Što je najzanimljivije kod računarstva? Pa to što možeš unijeti dio sebe u svaki projekt. Mislim, jest da je to sve kao računala i konstantno programiraš, ali u svaki programski kod programer unosi dio sebe i možeš neku kreativu nabaciti u cijelom tom poslu. Bila sam jedina cura na godini, a upisala sam strojarstvo. Imam dva starija brata koji su završili strojarstvo, a prije toga sam isto završila jedan fakultet, tako da sam se ovo odlučila nakon, kao neki dodatan poziv. Meni je bilo zanimljivo, iako sam bila u doba korone, tako da smo imali dosta online nastave, ali zanimljivo biti jedina cura ovako u nekoj struci koja je više muška, ali super, nemam zamjerki. Možda tako samo upoznavanje sa nekim tehničkim stvarima i neki aspekti koji se svakodnevno znači, pojavljuju, da saznaš kako to funkcionira, neka dublja poznanstva i tako. Računarstvo vam je, ako puno uložite, onda puno dobijete. Evo, ako želite uložiti, onda ćete puno dobiti, ako ne, onda eventualno opet možete naučiti. Tako da tu bar dobijete neku dobru bazu i družite se s ljudima koje to isto zanima. Što to rješavanju problema u stvari, kako učimo, kako sam sve u stvari više učio stvari i tako, sam shvatio u stvari koliko računalo može problema riješiti, olakšati nam život u stvari, to me onako oduševljava za budućnost da ako ja nešto mogu napraviti, onda svi ostali isto imaju nešto priliku napraviti, onda možemo svi skupa nešto napraviti. Apropo budućnosti, kakvi su planovi? Otvoreno je. Bilo kamo, kažem, bilo kamo da idem, se može nešto naučiti i napraviti. Tako da, to me još zanima kamo ću sletiti. Diplomski studij? Prva godina sam, to jest ne, prva, druga godina. Oh, šta pričam, sad završavam. To brzo prolazi. Ja. Kako je na diplomskom? Fora. Da, jer ekipa je dobra, to je uvijek bitno i tako možemo nešto skupa slagat, to je tako, to mi je najviše u stvari zadržalo sad, to da nešto naučimo, to je sa strane. Najzanimljivije? Najzanimljivije? Pa meni je bilo, a to što se svaki problem može reći na toliko različitih načina da stvarno može se svašta napraviti. A morate se naći u tome, znači ne možete samo doći. Možete doći sa nikakvim predznanjem, to nije problem, ali da se nađete u tome ipak, da vas to interesira, jer bez da vas interesira nećete završiti ovaj fakultet. Što poručuješ budućim studentima ovog studija? Samo hrabro. Učite za sebe, ne za ocjenu, ne za druge i bit će to super. Na Tehničkom se fakultetu izvode 4 studijska programa, prijediplomski studij računarstva i prijediplomski studij proizvodnog strojarstva, te 2 diplomska studija, računarstvo i strojarstvo. Osim toga, moguće je upisati i razlikovni program za upis na diplomski studij strojarstva. Ovi studijski programi spajaju nove tehnologije i industrijsku praksu, a uz temeljne tehničke, računarske i strojarske discipline izučavaju se i odabrana područja brodogradnje i elektrotehnike, kao i nove i moderne tehnologije. Automatika, elektronika, mehatronika i robotika, ističu s fakulteta. Na strojarstvu smo orijentirani, imamo preddiplomski stručni studij proizvodno strojarstvo, što je orijentirano na proizvodnju, proizvodne pogone, materijale i diplomski sveučilišni studij strojarstvo koji je općenito orijentiran, a imamo i pojedine specijalizacije koje smo sad sveli na jedan opći smjer gdje znači studenti na diplomskom studiju stječu znanja iz područja konstruiranja, mehatronike, računalnog inženjerstva, termoenergetike i zaštite okoliša. Što je studentima najinteresantnije? Pa studentima je najinteresantnije praktična primjena u proizvodnji, primjena materijala, ali i napredna primjena računala
u projektiranju, znači računalno inženjerstvo, pa zatim robotika, mehatronika, sve su to danas propulzivna područja. Radimo na projektima, imamo konstantnu suradnju sa termoelektranom Plomin, zatim sa sveučilištima u inozemstvu, na projektima modeliranja LNG tankera i tako dalje. Pa za računarstvo je veliki interes, u biti smo svjedoci da je traženost inženjera računarstva poprilično velika u raznim područjima, od programiranja mobilnih aplikacija do programiranja web aplikacija i u velikim poslovnim sustavima. Ono što je vrlo interesantno kod računarstva kao discipline je to što je zapravo povezana sa cijelim svijetom i zapravo iz Hrvatske možete raditi sa bilo gdje u svijetu i to je u biti nekakav trend koji se javlja kod kompanija koje rade u Hrvatskoj i koje zapošljavaju većinu inženjera u Hrvatskoj. Mi na ovom našem području imamo velike i jake IT firme, koliko ste povezani s njima? Jesmo, dosta. Studenti se u vrlo ranoj fazi našeg studija kroz stručnu praksu i javljaju firmama i firme ih uzimaju na stručnu praksu, tako da čak dosta njih uz studij već ima nekakav honorarni posao koji radi uz studij, što je jako dobra stvar jer u biti nakon diplomiranja čak i ne traže posao nego već sklapaju s tom firmom ugovor za stalno i za osnivanje radnog odnosa. Što se tiče Erasmusa, mi kao sastavnica i kao sveučilište smo uključeni u Erasmus i dolazni i odlazni, s tim da znači imamo naše studente i potičemo da na jedan semestar otiđu u nekakvu instituciju unutar Europske unije, ali imamo i dolazne studente koji nam dolaze u posjet. Osim toga imamo i Erasmus za osoblje koje i naši nastavnici koriste da u biti odlaze u posjet institucijama i fakultetima i tako usavršavaju svoje znanje i grade nekakvu mrežu. Uglavnom se radi o Europskoj uniji, iako taj Erasmus postoji jedan dio koji može biti izvan Europske unije, ali ono što je sigurno glavnina, preko 90% je unutar Europske unije. Svjesni smo da smo možda, nas čekaju jedna izazovna vremena, međutim ta izazovna vremena treba iskoristiti i svakako ono znanje koje imaju treba iskoristiti u tome da postanu još bolji i da zapravo pokažu da mogu konkurirati u cijelom svijetu. Ako vas zanima općenito tehnika i želite steći općenito znanja za primjenu u svim područjima tehnike, tehnologije i imati praktično zagarantiran posao i za vrijeme studija i čim završite studije, onda upišite strojarstvo kod nas. Krajem protekle godine tvornica kamene vune iz Rokvola 16. je put dodijelila svoje prestižne stipendije. Ugovore o stipendiranju za tekuću akademsku, odnosno školsku godinu, potpisali su Rea Žigant, Laura Nađ, Mateo Vrbanac, Ani Paulišić, Martin Šverko, Vanes Antolović, Niko Balde i Borna Mitanovski. Oni su se dokazali u svojoj izvrsnosti i mi njima pokušavamo barem polako i njihovim roditeljima olakšati školovanje koje je danas izuzetno skupo. Znamo i samo kakvi su troškovi života, inflacije, prelazak na euro i tako dalje. Tako da evo, trudimo se. I ovoj generaciji stipendista osim financijske potpore omogućeno i obavljanje plaćene dvomjesečne prakse ili u tvornici ili u zagrebačkom uredu. Te dobivaju i mogućnost zaposlenja po završetku školovanja. Ono što smo uveli prije nekih 5 godina, a to je da ono nije da je obavezno, ali ukoliko netko želi, može odraditi praksu kod nas, znači ima poslije prioritet ukoliko želi doći raditi kod nas za stalno i tako dalje. I upravo tako imamo par primjera što se to upravo i desilo i idemo dalje. Evo, danas smo zaista jako veseli i dobili smo 16. generaciju naših stipendista. Danas su naše stipendije dobili 6 studentica i studenata i 2 učenika. Jedan zaista impresivan
impresivne rezultate su postigli ovi mladi ljudi i nadamo se da će oni biti inspiracija i mladim generacijama, ali mislim da i nama starijima mogu biti zaista velika inspiracija i pokazatelj šta znači biti predan i raditi ono što se voli. Svaki će student tijekom ove akademske godine dobiti stipendiju u iznosu od 4.379 eura, dok će učenici dobiti 1.592 eura. Kako su to nama studenti rekli da su to, da je to projektni iznos, da je to novac s kojim oni zaista mogu započeti i završiti neki svoj projekt. Da li je to kupnja neke malo skuplje opreme koja će njima biti potrebna za vrijeme školovanja ili pohađanje nekog novog tečaja ili nekakva putovanja, ali u svakom slučaju i taj sam novac je, ajmo reći da su to među prestižnim stipendijama i zna se danas šta znači dobiti Rokulovu stipendiju, ali i to je nekakav naš doprinos spajanju gospodarskog sektora sa obrazovnim sektorom. I ono što je isto tako jako važno je da našim stipendistima nudimo plaćenu stručnu praksu uz mentorstvo. Da zapravo svi ti mladi ljudi vide kako to izgleda u stvarnosti, u realnom sektoru, ono što oni uče u klupama. Imali smo par situacija da su, nakon što su završili svoju, ajmo reći, obaveznu stručnu praksu, da je nekoliko njih htjelo još ostati raditi kod nas, jer su vidjeli da zapravo koliko mi uvažavamo njih kao mlade kolege. Nama su oni jako bili korisni jer oni su donijeli neke stavove izvana. I tako mislim da je to stvarno jedna jako, jako lijepa sinergija s kojom ćemo sigurno nastaviti i narednih godina. A koliko je Rokvulova stipendija značajna, najbolje su nam opisali studenti. Ovo mi je drugi put da apliciram za ovu stipendiju i znači mi stvarno jako, jako puno. Bila sam jako emotivna kad me gospođa Anđelka zvala da sam zapravo to dobila, jer mi omogućuje financijsku podršku, slobodu, puno manje opterećenja zbog nekakvih financija koje su naravno ono teške kad si student, tako da ovo mi zapravo znači preokret u životu i jako veliku pomoć. Pa stipendija kao takva je uvijek dobra prilika da se potvrdi naš uspjeh do sada, ali potakne budući uspjeh. Za što ćeš iskoristiti? To je uvijek teško pitanje, svakako pokušat ću da to bude za studentske troškove, ali nekako najviše za troškove školovanja, bilo to doktorat ili drugi studij, nikad nisam zatvoren za nove prilike. Što planiraš ti dalje nakon studija? Pa uvijek bi se volio vratiti u Istru, lijepo mjesto za život, brojni su ljudi, uvijek srdačni, su sretljivi, mislim da to je najveća vrijednost koju ova regija posjeduje, a tehnološko znanje na ovoj regiji je parira onom u Zagrebu i to se zaista može vidjeti iz pričanja sa drugim Zagrepčanima koji imaju kontakt sa Istrijanima. Pa jako mi zaista znači, mislim da je to zapravo jedan veliki lijepi poklon pri samom kraju i studiranja, zavisno sam na posljednjoj godini. Zamislila sam tu stipendiju kao neki džeparac nakon završetka studiranja, stambenog osamostaljenja i slično. Tako da zaista mi puno znači i zahvalna sam Rokvulu što me ove godine izabrao da budem njihov stipendist. Jesi li ove godine prvi put aplicirala? Nisam, drugi put mi je, prošle godine mi je bio prvi puta. Je li bilo teško kad su te odbili? Pa je, zaista je, ali onako rekla sam ok, to je samo jedan znak da treba još jače, još bolje i možda će se dogoditi, evo, ove godine se dogodila. Program stipendiranja Je li plava boja vaše latice provodi se već 16 godina za redom i do sada je stipendije dobilo 135 učenika i studenata. Dragi gledatelji, s ovime smo stigli do kraja još jednog indeksa. Vidimo se idućeg utorka, kao i uvijek, u 21.30.